Tanács. Az okosok rádió műsora. A VM idő. Dobro večer, poštovani dragi gledatelji, dobrodošli u Šene Romanove. Moj večerašnji gost je dr. Milan Kujundžić. Dobro da je doktor u studiju, jer ja sam toliko virozan kao vjerojatno trećina Hrvatske, da ona ostala, dvije trećine su polomljene po Dalmaciji, da, tako da sam dobro bi prošao. Da kažem da je sva sreća što imam i doktora, pa ako mi se što god desi od ove, moram priznati, blage viroze, na sreću nije nas zahvatila snažna, evo odmah ću dobiti i pravo valjanu i dijagnozu, a vjerojatno i nekakvu terapiju. Doktore Kujundžić, dobro došli. Hvala lijepa, dobro večer vama i vašim gledateljima. Vi ste po prvi put u mojem studiju, pa naravno da ću vam pružiti na početku prigodu da se i predstavite. Jasno da ste ovdje kao kandidat za predsjednika HDZ-a, o tome ne moram posebno govoriti. Moram kazati da, evo, prije nego što ću doći u ovaj studio, HTV je morao potegnuti sa Prisavlja i doći ovdje svojim kamerama i uzeli su od vas izjavu. Riječ je o jednom vašem pismu koje je izazvalo, eto, do te mjere interes da je HTV došao pred OTV. O čemu se radi prije što počnemo emisiju? Ipak moram s ovim najsvježijim vijestima. Hvala vam lijepo za taj upit. Zapravo radi se o najvažnijoj stvari u HDZ-u, dakle radi se o demokratizaciji HDZ-a. Ja sam prije 3 tjedna poslao pismo predsjednici stranke, predsjedništvu i nacionalnom vijeću u smislu da se prestane govoriti o demokratizaciji stranke, neka se to učini i neka se ne skrivaju iza formalno statutarnih razloga, jer oni su lako rješivi. Sve stranke u današnje vrijeme u svijetu imaju model biranja jedan glas, jedan član, odnosno jedan čovjek. I, nažalost, nisu mi odgovorili, a danas je formalno počela kampanja u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i nisu mi još odgovorili. U tome smislu su danas bile zainteresirane kuće i ja vjerujem da će predsjedništvo i nacionalno vijeće konačno odlučiti da se stranka demokratizira, ali ne formalno, nego stvarno. Dakle, treba vratiti i dostojanstvo i demokratsko pravo svakome članu Hrvatske demokratske zajednice, da oni nisu izigrani i izgubljeni glasovi. Oni su stvarni ljudi, stvarni glasači i oni imaju stvarni interes i treba im dopustiti da svatko od njih glasa, a ne da negdje njihovi deputati putujući do središnjica u Splitu, Osijeku, Rijeci, odnosno prema Saboru u Zagrebu, izmoduliraju i iskrive njihovu želju. Treba vratiti, dakle, osnovno pravo tim ljudima. Kako tumačite samu činjenicu da su se oglušili o to vašu molbu ili zahtjev? A nažalost, nije teško tumačiti, dakle, očito to ne žele, zapravo ne želi jedna manjina, to se naravno ne odnosi na sve članove predsjedništva, niti na nacionalnog vijeća, ali očito ta manjina koja u ovome trenutku drži vlast u HDZ-u ne želi demokratizirati stranku, odnosno želi sačuvati svoje pozicije. Rekao sam u uvodu da je sa mnom doktor u studiju, vi ste ravnatelj jedne bolnice, KB Dubrava. Čitao sam da ste studirali pravo i završili sa 5.0, završili ste medicinu u rekordnom roku, rekli ste radio sam na Baustelu u Njemačkoj, a sve ste to kazali zato da bi ilustrirali kako ste, eto, i sposoban,
i na kraju kraja radišan, pa ćete tražiti tako, a na tome stalno inzistirate na toj negativnoj selekciji, bolje od sebe, a to nije lako. Recite što ste sve u životu radili, kako je otprilike vaš kurikulum izgledao i tko je Milan Kujundžić, budući da ste po prvi put u ovom studiju. Mnogi su, znate, koji dođu ovdje po 10. i 15. put, pa to izlišno pitate, ali vi ste prvi put, pa izvolite. Hvala vam lijepa. Dakle, ja sam Milan Kujundžić, rođen sam kao četvrto dijete u obitelji od petero djece u selu Ivan Begovina kod Imotskog 1957. gdje sam završio i gimnaziju, kasnije sam upisao pravo, imao prosjek ocjena 5.0, otišao na medicinu, uvijek polagao ispite u ljetnom roku, ne zato što sam bio prepametan, nego sam bio sirotinja, pa sam morao uvijek položiti ispite u ljeto i 3 mjeseca provoditi na bauštelu da bi imao čime sljedeću godinu studirati. Dakle, nije to nikakva posebice važna biografija, takvi ljudi uspješnih ili običnih ima diljem Hrvatske koji su se probijali sami, koji nisu bili osigurana mjesta zato što su bili partioni ili njihovi očevi, zato što su bili podobni i pogodni. Dakle, većina ljudi je prošla životni put sličan mome. U tom smislu sam radio kao i drugi. Pošto sam morao raditi od jutra do sutra, naučio sam se raditi tu životnu energiju, snagu i navadu koju imam, želim sada prenijeti u Hrvatsku demokratsku zajednicu, odnosno dati je hrvatskom narodu na drugi način. Dosad sam je davao kroz medicinu, a odsad ću je davati kroz političku djelatnost. Zašto ste evo krenuli u politiku kad ste mogli i otići iz zemlje i raditi po bolnicama i to ovih godina, vi ste to zaokružili otprilike na $1 milijun godišnje, ne znam je li to točna cifra, tako barem piše u novinama, mada novinama ne treba se vjerovati, ali u svakom slučaju dobili ste time i obitelj u neugodnu situaciju. Da, na određeni način jesam, ali zapravo nisam. Da, posao kojega sam ja naučio radeći u Hrvatskoj, radeći u Njemačkoj i Americi, je posao kojega relativno malo ljudi znaju. Što je to točno? To je zapravo gastroenterologija, uže područje kojim se ja bavim je endoskopska retrogradna kolangiopankreatografija, gdje se metodom rengena i endoskopije ulazi kroz želudac u jetru i gušteraču i rješavaju se tumori i druge bolesti. Taj posao je teško naučiti raditi i opasno ga je raditi, jer pri tome svaki dan, osim u pacijenta koji se smjenjuju, ja svaki dan dio zračenja šaljem u svoje tijelo i to ostaje zauvijek, što nosi određeni rizik i to se u svijetu cijeni. Zato su te plaće ljudi koji to rade vrlo visoke. Međutim, ako bi se vratio nakon 5 godina sa puno novaca, ne bi se u ljudskom smislu dobro osjećao, jer čini mi se da u ovome trenutku, a nema nitko od nas 2 života kao i vi i ja, svi imamo samo jedan, čini mi se da ovaj dio sada života trebam pokušati dati na drugi način svome narodu, odnosno svojoj državi. Da ne prođem malo ispod svijezda, ja ću to pitanje strošiti odmah na početku. Znate, kada je jednom davno gostovao tadašnji predsjednik Tuđman, 92. završio je u mom studiju kampanju, sam ga odmah na početku pitao kako je kupio avion i kako je kupio kuću, tako da se možemo kasnije normalno razgovarati. On je to dosta muški primio, ovoga je obrazložio što je već rekao. Čak su ga gledali nakon toga pitali za unuka Dejana, pa ću vas pitati ono što vas svi iz ove žute sfere pitaju. Dobro, ja ne bih to nazvao tafofilijom, to je već ona granica bolesti, ali vi ste rekli da imate tako jednu neobičnu, možda se to i relaksira, ili ne znam, naviku odlaziti na grobove slavnih ljudi. Je li to istina ili je to samo način da, na koji ste se izvukli odgovarajući na pitanje zašto ste posjetili grob Pavelića i grob Franka? Jer kad danas netko poželi biti predsjednik HDZ-a, znate, bez obzira što ste to učinili kao privatna osoba, to nešto govori o vašem backgroundu. Potići u dolinu Palih i interesirati se za Frankov grob ipak je na neki način ne svakidašnje. Nije baš da je u centru Madrida i nije baš da je klasična turistička destinacija. Hoće se kazati da budem do kraja na čisto, da li na bilo koji način backgroundom ili svojim svjetonazorom ili ideološko predjeljenim političkim stavovima, a vi dijelite te spektar razmišljanja, ne mislim ovoga, da li imate simpatije za fašizam, nego da li imate ikakvo razumijevanje i za takvu poziciju? Ma gledajte,
To je uistinu pitanje koje je onako zgodno novinarima za postavljati, a u životnom smislu ne znači ništa. Dakle, bijaše to obična znatiželja, kao što sam i znatiželja obišao brojna mjesta diljem svijeta. A splet okolnosti je bio taj da je slučajno Goran Milić par dana prije reportažu donosio o Pavelićevu grobu u Madridu i neko se tu lega sjetio kad smo prolazili, bio kongres gastroenterologa, tu blizu je to groblje, ajmo vidjeti, ja kažem zašto ne. Jer nam je onako bila taj dan turistička agencija organizirala i posjet Frankovu grobu. Dakle, čista znatiželja i ništa više. Kako to tumačite da je toliko liječnika kandidata za mjesto predsjednika? Je li to stoga što liječnici dosta dugo studiraju pa specijaliziraju pa se onda na neki način afirmiraju u svom zvanju, pa tek tamo poznim 40-ima, kasnim 50-ima, nekako imaju vremena evo, za društvo, politiku i tako dalje, nekakvu satisfakciju izvan struke, ili se možda liječnički lobby dogovorio da će u prvom krugu atomizirati glasove Jadranke Kosor, a onda i kasnije okrupniti i dati najizglednijim jednog kandidatu, što bi bila pametna strategija? Ili je naprosto to stica okolnosti? Ja mislim da u ovom slučaju sada u Hrvatskoj, kada govorimo o demokratskoj zajednici, čista slučajnost. A inače, liječnici po svojoj konstituciji zapravo, ako ćete se sjetiti, najbolji učenici iz vašega razreda išli su studirati medicinu. Posao koji oni rade, to je zapravo posao koji je kombinacija beskonačno puno truda, znanja, odlučnosti, straha, opreza, što se sve može dogoditi ako povučeš krivi potez. I vjerojatno ta snaga, ta energija, taj modul promišljanja otvara im vjerojatno u određenoj fazi života, zašto ne pokušati i nešto drugo, gdje su ušli brojni drugi koji imaju manje potencijale i mogu manje napraviti. Ali to nikom slučaju ne garantira da će doktori napraviti nešto veliko. Hvala svakog mirnog i pribrenog, nikada prije nismo razgovarali. Mislite li da su to najbolje preporuke za politiku? Znate li biti odlučan, znate li podviknuti, znate li biti energičan? Inače ne držim, znate, do onih ovoga priča, treba čovjek imati karizmu i tako dalje. Mislim, prvo se razumijeva ta riječ, karizmu ima Isus Krist, da se razumije u ovom striktnom smislu, ali kad je riječ o političarima, ipak smo naučili na energičniji nastup. Jel znate vi biti takav šef? Itekako. Da? Itekako, dakle to moji svi znaju, kad je posao u pitanju, onda sam ja najtvrđi i najgrublji pod navodnike. A čim je atmosfera normalna, onda sam jedan od najopuštenijih i vjerojatno vrlo ugodan za razgovarati. Dakle, kad je posao u pitanju, onda mora biti maksimalno ozbiljno. Kazali ste da je, potrebit ću iz ovog registra metaforu, vašeg liječničkog HDZ bolesna stranka. No, to ste vi tako kazali. Kazali ste da je tu puno magle, a čini se da mislite pod maglom na klientelizam. Jesam li ja to dobro shvatio? Odlično vi kužite, ne samo u ovome slučaju, nego i prije milijun puta sam vas slušao kako vi dobro kužite stvari. Je, nažalost, ima tu puno stvari koje su, ako ćemo se medicinski dalje nastaviti izražavati, patološke, odnosno bolesne, i koje treba mijenjati. Devijantno ga ima u svim sferama društva, pa tako i u strankama, ali ovo je zadnjih godina u HDZ-u malo previše. Kako to tumačite? Pa tumačim prvenstveno. Previše, predugo bio HDZ na vlasti, pa se desila neka dekadansa kad se ljudi tako opuste na dugi niz godina na vlasti, jednostavno misle da su nezamjenjivi, da mogu sve. To se zaista ne šalim. Ljudi možda izgubi kriterije, život na relaciji, ne znam, ured, neka instanca na koju dočekuju snishodljivo. Između toga su u A6 ili A8 otprilike, ili Mercedesima, samo za